Pozdrav svima još jedan put. Dakle, tjedan ćemo zaključiti komentarom testa koji ste svi pisali na kraju laboratorijskih vježbi, pa idemo odmah redom. Dakle, prvo pitanje, malo vas je imalo problema s tim, dakle, x je 6, y 9, x puta je jednako y, dakle, jednostavno x uvećaj ovdje u ovom slučaju 9 puta. Dakle, 5, 6 puta 9 je 54. Idemo dalje. Dakle, to je bilo jednostavno. Što će se ispisati na ekranu nakon sljedećeg programa? Dakle, ovdje je vrlo slična priča. X je 2, y je 9. I sad u x spremamo rezultat. Dakle, x kroz y. I sad neki od vas su se tu zaletili, pa su jednostavno 2 podijelili s 9, ubacili u kalkulator i tu vrijednost ovdje unijeli, stavili su decimalni zarez u modulu. Međutim, trebate primijetiti da se radi o cijelim brojevima, integerima, i jedan i drugi. Prema tome, rezultat operacije dijeljenja dva integera je opet integer. Dakle, 2 kroz 9 je 0. I ostatak bi bio 7, no? U ovom slučaju. Dakle, odgovor ovdje mora biti čista 0 cijeli broj. Idemo dalje. Imamo modulo operator, u ovom tu slučaju 8, de facto modulo 5, i spremito opet u x. To je 8 dijeljeno 5 je 1 i ostatak 3, prema tome ovdje rezultat mora biti 3. Dakle, još jedan put, ostatak dijeljenja je modulo operator. Idemo dalje. Sad ovdje imamo treću varijablu, x je 4, y je 8, znači neki novi double z je x plus x kroz y. Ovdje trebate paziti na redoslijed izvršavanja ovih operacija. Znači imamo x plus x kroz y, veći prioritet ima ovo dijeljenje, pa najprije ovo treba obaviti. X i y su integeri, dakle rezultat ovog tu dijeljenja, 4 kroz 8 će biti opet 0. I ako to dodamo, znači x-u, koji je 4, rezultat u z-u pospremljen bi trebao biti 4. Ako izvedemo sljedeći program, znači x je 7, y je 2, z nije inicijaliziran, z je x plus plus, plus minus minus y. Dakle, ovdje si lijepo uzmite papir, ako je inače problematično, ispišete si varijable x, recimo y i još mi fali z. Dakle, upišete početne vrijednosti, x je 7, y je 2, a z, ne znamo, neko smeće iz memorije trenutno. I sad u z spremamo, dakle, x plus plus, plus minus minus y. Dakle, kako ovo tu čitati? Prvo, vidite ove prefiks operatora, increment, decrement. Dakle, u ovom tu slučaju najprije će se y smanjiti za 1, pa će postati jednak jedinici, a nakon naredbe ćemo x uvećati za 1. Prema tome, sad ono što radimo je da u z pridružujemo trenutne x i y koji su u memoriji 7 i 1, to je sve skupa 8. Dakle, nakon te naredbe u z se pridružila vrijednost 8 i dodatno će se x uvećati za 1, pa će x postati 8. A z se treba ispisati, znači, na ekranu, prema tome to odavde čitamo da je 8. Slično u idućem zadatku, znači ovdje imamo plus jednako još operaciju x, y, z, ajmo početak, dakle x je 8, y je 5, i sad z je plus plus x. Dakle, što će se ovdje dogoditi? Pošto je ovo opet prefix increment operacija, dakle, najprije će se x uvećati za 1, x će postati jednak 9, te se nakon toga u z posprema vrijednost tog x-a, dakle 9 opet. Idemo dalje, znači druga naredba, najprije gledam imam li ovih, dakle, pre-inkrementa, plus plus z je jedini, znači prije te naredbe će se z povećati za 1 na 10,
I sad zbrojim, znači ovdje je čisto zbrojanje x plus y plus z, i primijetite ovo plus jednako, dakle trenutnoj vrijednosti x-a dodajem još zbroj ova 3. Zbroj ta 3 je 9 plus 5 14, 24, plus početni 9, znači u x će se pospremiti vrijednost 33 nakon ove naredbe. I šta se još događa nakon te naredbe? Pa ovi post inkrementi ili dekrementi. Dakle, x plus plus, nakon naredbe se x uveća za 1, znači vrijednost memorijske lokacije se uveća, tako vam je najlakše gledati. A y se smanji na 4, z je bio, dakle, preinkrement, njega smo u prije ove operacije već riješili. I na ekran se ispisuje z, pročitam da je to 10. Idemo dalje, sedmi zadatak je, dakle, opet sličan, imamo x, y, z, x je, znači, bio 3, y je 9 i z je plus plus x. Dakle, opet se najprije x uveća za 1 na 4 i u z se pospremi vrijednost toga x. Isto stvar koji malo prije. Dakle, x plus plus, y minus minus će se kasnije riješiti, a z se odmah uveća, dakle, za 1. Nakon toga se izvrši operacija zbrajanja, pa imamo x plus y plus z je 13 plus 5, 18, i to se pridružuje ovoj početnoj četvorci, znači 22 se pospremi u x, i još treba riješiti post inkrement i post dekrement operacije, x postaje 23, a y postaje 8, dakle umanjen za 1. I ono što je zadatak, ispisati x, dakle x je 23. I sad imamo još dva zadnja pitanja vezana za strukture. Pitanje je, dakle, na koji način se ispravno definira, odnosno deklarira razlomački objekt R1. Dakle, ovdje imamo struct razlomak s malim slovima i sa type defom, ono što smo već komentirali. Dakle, na koje sve načine bi ispravno u C++-u bilo deklarirati razlomački objekt R1. Dakle, type def on je služi za preimenovanje tipa podatka. Dakle, s njim se ne radi s nikakvim objektima. To otpada. Struct veliko razlomak R1. Dakle, to isto otpada jer smo ovdje preimenovali, dakle, strukturu u veliko razlomak. Ono što ide je ovo, dakle, struct razlomak. To bi bilo ovo tu, ide prema C++ notaciji samo ovaj također mali razlomak, a uobičajeno ono što mi koristimo je, dakle, novi tip deklarirani, veliko razlomak R1. Dakle, imamo tri točna odgovora. I dalje, znači, deveto pitanje, u glavnoj funkciji instanciran je objekt R1, kako se vrijednost brojnika može postaviti na 1. Dakle, moramo direktno objektu pristupiti, znači R1 točka brojnik jednako 1. Ovo sve ostalo nema nekakvog pretjeranog smisla. Predat ćemo test da vidimo što smo dobili. Ocjena 10 od 10, znači nije bilo teško, jel tako? Evo, hvala na gledanju, ako imate još kakvih pitanja, znači, izjavite se ili za konzultacije ili komentirajte na forumu. Hvala na gledanju i do idućeg tjedna.